Bok, ja sam Dora, grafička dizajnerica. Ja sam Adriana, produkt dizajnerica. Mi smo iz škole 358. U ime Zagreb Design Weeka vas pozivamo na online radionicu o osnovama dizajna. Radionicu organizira Skoderija Zagreba, održat ćemo ju mi. Projekt je realiziran uz potporu Ministarstva kulture i medija. Kreativna radionica je besplatna i namijenjena je srednjoškolcima Istočne Slavonije i Srijema. Organiziramo ju sa ciljem upoznavanja sa osnovama dizajna i odgovaramo na pitanja što je dizajn, čime se bavi, koja je uloga dizajna u društvu i što je dizajnerska profesija. Započet ćemo sa uvodnim predavanjem o dizajnu, nakon kojeg ćete se moći prijaviti na radionicu ili na radionicu grafičkog dizajna ili na radionicu produkt dizajna. Najbolji radovi nastali na radionicama bit će izloženi na Zagreb Design Weeku 2021. Vidimo se!